Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Budući da nam ljeto dolazi, u Favbetu su pripremili jednu zanimljivu novu slot igru, a u njezinoj glavnoj ulozi je popularna pjevačica Lidija Bačić. Igra se zove Lile Fun Guard, a djeluje nešto modernije od klasičnih slot igara na koje smo naviknuli. Slotovi dolaze u klasična 3 reda i 5 rola, a kako bi igrači ostvarili dobitak, moraju u jednoj od 15 linija povezati barem 3 ista simbola. U igri postoje Wild i Scatter simboli, a kao što znamo iz drugih igara, Wild mijenja sve ostale simbole osim Scattera kako bi povećao igračeve šanse za dobitkom, dok 3 Scattera na bilo kojim pozicijama aktiviraju bonus vrtnje. Do tih smo bonus vrtnji uspjeli doći kako bismo vam ih predstavili, a na tome nam je čestitala i sama Lidija. Dobili smo tako 15 besplatnih vrtnji u kojima se množitelj dobitka povećavao nakon svake dobitne vrtnje. Može se reći da su besplatne vrtnje poprilično isplative i da će kao i kod drugih igara koje imaju bonus značajke, upravo one igračima biti glavni cilj prilikom igranja. Kao i uvijek osvrnuli smo se i na RTP igre, a on iznosi 95,31%, što možemo svrstati u neki prosjek po toj značajki. Za kraj, htio bih vam predstaviti jednu zanimljivu i jako korisnu značajku ove igre, a nju možete vidjeti u donjem desnom kutu. Naime, ovdje možete vidjeti koliko ste u plusu ili minusu tijekom igranja, što uvelike može pomoći da poštujete neke granice koje ste si postavili prije igranja. Također, s lijeve strane vidimo i koliko smo vremena proveli igrajući, što je korisno iz istog razloga. Što se ove igre tiče, došli smo do kraja, a stoga bih vas pozvao da se besplatno pretplatite na naš kanal jer redovno donosimo ovakve sadržaje. Do idućeg videa, puno sreće u najdražim igrama i igrajte ih odgovorno.